Kako da otkrijem svoj problem, svoju blokadu? Jako, jako jednostavno. Jedno pitanje. Da li živiš svoj život na način da u svakom trenutku radiš ono što te taj čas najviše veseli, sa punim poštenjem, najbolje što možeš, bez ikakvih očekivanja? Da, ne. Ako je da, sve u redu. To ne znači nužno da nemaš neko uvjerenje koje te na neki način koči, ali nemaš brige. Doći ono na naplatu. Namjestit će se situacija koja će ti ga osvijetlit. Ako ga ne skužiš taj čas, namjestit će se druga situacija koja će biti još malo intenzivnija koja će ga osvijetlit. A ako ni onda, bit će još intenzivnija. Ako ni onda, počet će se manifestirati neke boljetice. A ako ni onda, postajat će sve neugodnije i neugodnije dok se s time na neki način ne suočiš. Ili pobjegneš, može i to. I onda te to čeka 2 godine kasnije u nekom drugom obliku.